Brzo protiče vrijeme za ovaj napad, već smo ispod 10 sekundi. Za kakanje, odlično je drugi ovaj pogodak nakon kontakta. Delić. Delić izvlači za Dubinskog, Dubinski za tri, evo dvije vezane. Crvena ekipa. Evo konačno i trojke. Veže, da. Mirza Velić.
jednom pogodak. Velića, ističe vrijeme za napad. Velić. Lopta za Velića, da li može vratiti trojku, može. Čvrsto drži lidersku poziciju. Velić. Lijepo. Mirza Velić. Velić za tri, pogađa Velić, uvijek imao sigurnu ruku. Trideset osam, četrdeset. I evo prekršaj u napadu za Čovića. Rikalo na kraju, defanzivni skok Tepića. Sjajna asistencija za Islamovića. Velić pogađa trojku, Mirza Velić, deveti poen s velike udaljenosti u posljednjim sekundama, 53-40. Dubinski za tri, ponovo Velić, pogađa se Kureka. Čalo na stranu, 34-46, ali odmah Velić. Sjajna asistencija i lagani poen za Velić. Velić pogađa Pajović. Sjajna lopta za Velića koji je ostao sam. Na kraju nova trojka. Dubinski. Velić. Nova trojka Mirze Velića koji se sada razigrao. Druga uzastopna trojka za Velića. 12. poen. 20 sekundi, ovaj posjed nije iskorišćen, veoma brzo potrošen. A na drugoj strani, Djelmo Kondi. Dovko. Sada dobra odbrana Velića. Sada su
su zaboravili na njega i to se ne smije dešavati. Velić pokušava da vrati trojku i evo vraća. Velić je. Kretinski za tri pogađa. Islamović dolazi do lopte. Velić. Sjajna asistencija Velića, lagani poeni. Na ponovo. Kako se lakoćom danas igra Velić, ovo je prelijepo za gledanje. Uvatio je bio loptu Gudić, nije bilo tu. I ponovo kontra napad. Velić. Pajović za tri. Pogađa sada trojku Miloš. Velić. Velić. Pajović. Dva pojena pogađa Mirza Velić. U napadu, dobro se postavio Mirza Velić. Velić. Velić pokušava sam, pogađa Mirza Velić. Spajović. Velić, novi pokušaj za tri, sada ulazi. Velić za tri, pogađa Mirza Velić. I sada Šalić, evo prilike za kakanje. Želmo, pogađa. Sada Velić ponovo za tri poena.